Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 2. srpanj 2026. godine. Matej 9, 1-8. Autor, otac Lorenzo Montecalvo. Grijeh paralizira srce čovjeka i čini ga nesposobnom ljubiti Boga, samoga sebe i bližnjega. Što ponovno čovjeku daje moć da ljubi? Sakramenat ispovjedi koji se zove i sakramenat ozdravljenja. Moć opraštanja Gospodin je darovao svećenicima koji praštaju u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Kakav pristup sakramentu ispovjedi trebamo imati kako bi se s našeg srca otopili okovi grijeha? S pomoću Duha Svetoga pokušat ću dati kratku i razumljivu katehezu. Prije svega, trebamo imati spoznaju grijeha, koju dobivamo preko slušanja Božje riječi, koja nam kao snažno svjetlo pomaže da vidimo da nismo onakvi kakve nas Bog želi, sveti i bezgrešni. Trebamo kleknuti ili sjesti pred službenika Božjeg milosrđa sa snažnom željom za mijenjanjem života. Bez želje za mijenjanjem života ispovjed ne donosi ozdravljenje srca, to jest obraćenje. Bez istinske i duboke mržnje prema počinjenim grijesima ispovjed je gubitak vremena. Ideš li na ispovjed raspoložen da mijenja život? Ako nedostaje ove raspoloživosti, ispovjed duši ne prenosi novi život. Druga stvar koju trebamo napraviti uvijek uz pomoć Duha Svetoga jest povratiti grijeh. To je teško, ali ne i nemoguće. Dok lečiš pred svećenikom, nemoj reći samo Oče, zgriješio sam. Već imenuj svoj grijeh. Na primjer, Oče, oprosti mi jer sam nasilan u obitelji, na poslu, pa čak i u vožnji. Nasilan sam riječima i djelima. Sinoć sam udario svoju ženu. Istinski čin poniznosti bio bi ispovjediti se kod svećenika koji nas poznaje i cijeni. Važno je imenovati grijeh, kako bi nam svećenik dao prikladnu pokoru za iskupljenje grijeha. Treća stvar koja se traži za ispovjed po kojoj ćemo hodati putem ljubavi jest činiti pokoru. Na primjer, muž koji je udario ženu pozvan je zagrliti ju govoreći iz srca, oprosti mi. Samo tako će pokajnik preko svećenika poslušati Isusov glas koji kaže, danas je spasenje ušlo u tvoje srce. Problem je sljedeći. Ima li svećenika koji su uvijek na raspolaganju za udijeliti sakramenat oprosta, kako su to činili župnik Arški i Padre Pio? Amen. Aleluja.